Što se može naći na policama trgovina? Pravi ili krivotvoreni med? Kako i ukoliko rade mjerodavne inspekcije, a što sami neposredni proizvođači meda? Istražuje naša novinarka Andreja Režina-Grgičević. Damir Ogulja, predsjednik udruge pčelara neposrednih proizvođača, u lipnju je na policama jednog od zagrebačkih trgovačkih centara vidio med. Bio mu je sumnjiv. Kupio je teglicu i slučaj prijavio mjerodavnima. Odmah smo prijavili državnoj inspekciji. Navodno je državna inspekcija već tada napravila analizu i zašto taj med nije povučen, stvarno ne bi znao reći. Da nešto s medom nije u redu, proizvođač je i sam znao. 33. došlo je do kvara u komori za grijanje meda, za obradu meda i jednostavno je došlo do povišenja temperature i med se karamelizirao. Ja. Znate vi kad kuhate kako izgleda karamelizirani med. I to su pokazale, ispitivanja su pokazali, taj HMF faktor je jako velik i puno veći nego od dozvoljenih vrijednosti. Mi smo, kad smo to primijetili da je to izašlo na tržište, a mi smo krivi, što je uopće do toga došlo, to znači našu krivicu uopće ne poričem, odmah smo reagirali i dali smo nalog da se povuče sve te jedinice iz prodaje. Med je tako navodno povučen iz prodaje. Međutim, početkom kolovoza u jednom splitskom centru isti med na policama. Ponovno Damir Ogulja šalje prijavu inspektoratu. Usput nosi na analizu med za koji sumnja da to jest. Usporedno s njim i državni inspektorat šalje 4 uzorka, 2 s polica trgovine, 2 iz skladišta. Rezultati analize provedene u zagrebačkom licenciranom laboratoriju Andrija Štampar nisu začudili Damira Ogulju. Analiza je pokazala da su sva 4 meda imala povećane količine hidroksimetilfurfurala, a da peludna zrnca nisu odgovarala deklariranoj vrsti meda. Uglavnom, radilo se o tome da su sva 4 meda imala podjednake vrste peludnih zrnaca od iste vrste bilja i gotovo u podjednakom postotku. Prema hrvatskim zakonima ovakav med se uopće nije smio naći na tržištu, kaže nam profesorica Nada Vahčić s Prehrambeno-biotehnološkog fakulteta u Zagrebu. Analiza je nedvojbeno pokazala mnogostruko premašenu dopuštenu količinu toksičnog spoja takozvanog HMF-a u teglicama Dalmedova meda. Inače ne bi bio ograničen pravilnikom da je to neki spoj koji nema štetnih učinaka i koji nije indikator neke kvalitete, onda ne bi ni bio u pravilniku. Ta količina HMF-a koja prema rezultatima analiza koje posjedujemo iznosi 329 mg po kilogramu, prema hrvatskom pravilniku u medu može biti 40 mg po kilogramu. Od jedne žličice recimo takvog meda neće biti štetnih posljedica na ljudsko zdravlje, ali sam princip nije u redu da ima više od 40 mg po kilogramu kad je to zakonski propisano. Dakle, on ne smije ići na tržište. To je sad je bespredmetno govoriti koliko bi on bio štetan i koliko bi ga takvog meda potrošač mogao pojesti da se razboli. To je bespredmetno, on ne smije ići na tržište. Potom u Dalmedovu medu, piše u rezultatima analize, nema odgovarajućeg broja peludnih zrnaca. Posebno zabrinjava što je sastav i onih peludnih zrnaca nešto minimalno što je pronađeno u sva 3 uzorka isti. Dakle, ne može biti da je kadulja, cvjetni i bagrem isti sastav peludnih zrnaca. To je nemoguće. Za Damira Ogulju rezultati ove analize nedvojbeno upućuju na to da je riječ o krivotvorini, a ne o medu. Zakon u Hrvatskoj to vidi malo drukčije. Naše zakonodavstvo to tretira u ovom trenutku kao neadekvatno deklariran med. Što međutim ne stoji, to je patvorina. Dakle, vi ako fotokopirate novčanicu od $100, 100 eura ili 100 kuna, to je falsifikat ako pokušate proturiti bilo gdje. I ovo je falsifikat i mi držimo da je to krivično djelo. S druge strane, suvlasnik Dalmeda odbacuje optužbe. Kaže da su inspektori suprotno njihovu dopisu kojim raspolažemo, med koji to nedvojbeno jest uzeli iz skladišta, a ne s polica.
On ima peludi, ovo je dokaz, jel? To znači on ima peludi. Čim ima peludi, nije patvoren med, nigdje ne piše da unutra ima šećera, to znači da napravim peludna analiza, jedino što je povećan taj faktor koji pokazuje zagrijanost meda. Jel? Da bi se razaznalo je li to zaista med koji je loše tretiran ili krivotvorina, kaže nam profesorica Vahčić, potrebne bi bile daljnje analize, koje uopće nisu ni potrebne. On kao takav ne smije ići na tržište. Uopće sad je nebitno hoćemo li ga deklarirati kao cvjetnoga ili kao multiflornog, kao uniflornoga pod nazivom bagrem. On ne smije ići zato jer mu kemija nije dobra. On uopće ne smije ići na tržište. Sad je li on med ili nije? Zašto ne bi bio med, samo koji je loše čuvan, s njim se loše postupalo. Zato više postoje neprikladan za ljudsku uporabu. Takav neprikladan za uporabu i prepun toksičnog spoja, med je bio u slobodnoj prodaji dugo nakon što sam proizvođač priznaje kvar u pogonima koji je, kako kaže, uzrokovao probleme. U Dalmedu sve ovo smatraju napadom na njihovu tvrtku. Vi imate godišnje po neki izvješćima iz državnog inspektorata, oni godišnje negdje 240 tih uzoraka meda pregledaju, negdje 140 i nešto je neispravno. Pa nikad nisu bile emisije na televiziji. A naš jedan od tih 141 jedan i pišu novine, televizija. Damir Ogulja s druge strane svaki od takvih medova koji nisu za uporabu nastoji vrijedno pronaći i prijaviti. Dok se ne utvrdi imenom i prezimenom svaki muljator koji takav ili slični proizvod koji naziva med plasira na tržište, i ja i svi moji kolege smo patvoritelji. Dakle, svaka krivnja ne može biti zajednička i ne može se gurniti ispod tepiha. Dakle, svaka takav kriminalni čin se mora individualizirati. Mora biti ime i prezime počinitelja i djelo koje je učinio. Prošle godine, kaže nam, uspješno smo se osramotili u članici Europske unije susjednoj Sloveniji. Dvojica su hrvatskih proizvođača pokušala izvesti med koji su Slovenci hladno vratili. Njihove su analize pokazale da ne odgovara pravilnicima o medu. Do danas Rogulja nije saznao o kome je riječ. Baš kao što ni mi potrošači do danas nismo saznali kojih je to 140 medova i kojih proizvođača prošle godine proglašeno neispravnima i zbog čega.